Slijepa i slabovidna djeca dobila su novu zvučnu knjigu, koju će moći slušati kad god požele. Knjiga je dio ACES-ovog projekta Tvoj glas može biti dio rješenja, u kojem se potiče na solidarnost. U našem projektu smo planirali dvije zvučne knjige, ovogodišnja tema ACES-ovog projekta je solidarnost i mi smo onda odlučili biti solidarni sa slijepom djecom. Znači, slijepa djeca su nam u fokusu i zato smo onda izabrali da snimamo zvučne knjige, radimo radijske igre, tako da bi djeci na neki način osigurali bolju kvalitetu. Nekadašnji televizijski voditelj Siniša Cmrk autor je knjige Nulti sat, za koju kaže da mu je najdraža upravo zato jer su ga inspirirala djeca u osnovnim školama. Najviše volim djecu i životinje zbog toga što su iskreni, zbog toga što su i dalje moji učitelji života i zbog toga što kroz njih mogu ja progovoriti o nekom boljem, ljepšem svijetu, optimističnijem i zato mi je najdraže pisati za djecu. Uz pomoć učenika, na svoj karakterističan način, autor je predstavio knjigu. Pravda! Pravda za sve! I ove učenike i učenice! Mi ne želimo ne više šutiti, mi ćemo vam sad istinom lupiti! Gore palac za njih, one moraju znati gdje je maturalac! Mi ne želimo ne više samo šutiti, mi želimo sve reći i istinom vas lupiti. Pet učenika osnovne škole Sveti Petar Orehovec sudjelovalo je u kreiranju zvučne knjige koju su stvarali tijekom ljetnih mjeseci. Nije bilo naporno, samo što smo imali mnogo teksta i knjiga ima 230 strana i bilo je jako teško kad neke su riječi vrlo komplicirane pa ih nismo mogli izgovoriti pa smo ponavljali 10 puta, ali uspjeli smo. Učenici Centra za odgoj i obrazovanje Vinko Bek u školi uče sve kao i učenici u ostalim školama, uz jednu razliku, uče na brajici. U školi učimo i za živjet i za učenje, za školovanje, znači za živjet tad ćemo sutra napraviti ručak, tad ćemo se obući, tad ćemo pospremiti svoju sobu. U školi učimo sve ove predmete kao i svačim srednjim školama, samo što učimo nam drugačije načine putem brajice. Čitanje je dio elementarne pismenosti i pravo koje svako dijete treba i može ostvariti kroz obrazovni sustav. I upravo zato treba što više knjiga kreirati u taktilnom i zvučnom obliku kako bi slijepa i slabovidna djeca mogla lakše učiti, ali i bježati u svijet mašte.